Forex Sensei. Isto tako imamo. Cijena išla prema gore. Što smo rekli da gađaju bikovi? Što? Resistance. Znači gađaju otpor. I sad pazite, pred tim otporom, gdje je taj otpor? Od ranije, znači iz prošlosti. Otpor je ranije viđen. Otpor je ranije viđen. Šta smo rekli da je otpor? Šta je resistance? Evo ga ispred vas. Fraktalni oblik 5 oblika svijeće gdje srednja svijeća ima najveću cijenu. Znači high je kod srednje svijeća najveći. High je kod srednje svijeća najveći. Jel u redu? Svaka svijeća se sastoji od 4 cijene. Open, high, low, close. O HLC. Znači ovo je fraktal za resistance. High je najveći. E sad pazite. Bikovi dolaze pred resistance. Resistance koji je bivši, koji je gdje vidim? Na lijevoj strani. I sad imamo jaku svijeću. Koga? Bikova. Jako tijelo bikova. Jako tijelo. Znači veliko tijelo. Osvaja teren. Dolazimo do rezistenca. Šta je cilj? Ubrat, punat i vraća se nazad. E sad, došli su do rezistensa i na rezistensu događa se tijelo medvjeđe koje premašuje minimalno 50% tijela bikova. Znači premašuje za 50%, znači preko 50% tijela bikova. I tada dobivamo oblik svijeće koji se zove Dark Cloud Cover. Dark Cloud Cover. Znači, što je pursing pattern za bikove s donje strane, da idemo cijenu prema gore, isto tako je Dark Cloud Cover za medvjede s gornje strane. Forex Sensei.